Sad ću prepustiti vođenje sjednice moje drage kolegici, prodekanici za znanost, inovacije, transfer tehnologije i cjeloživotno obrazovanje, profesorici, doktorici znanosti Elizabeti Ivičević Karas, koja će nas voditi kroz ovu svečanu sjednicu. Izvolite. Što reći na početku ove 247. obljetnice Pravnog fakulteta? Možemo istaknuti onu važnu činjenicu, a to je da je Pravni fakultet Sveučilišta u Zagrebu vodeća visoko obrazovana institucija u području prava. I to treba naglašavati, jer kad govorimo o početku, a to je predsjednicima naše države, tri predsjednika su završila upravo ovaj fakultet. 8 od 12 predsjednika vlade završila su ovaj fakultet. Predsjednici, gotovo većina sudaca Ustavnog vrhovnog suda, završili su ovaj fakultet. Sve što je vezano za područje prava, uglavnom je definirano i usmjereno u području obrazovanja, znanstvenih istraživanja s Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Evo, kratko, volio možda neke stvari reći. Znači, Pravni fakultet je sigurno jedna u Zagrebu jedna izuzetno važna ustanova od koje se očekuje da bude i vodeća i ona to još uvijek je. Bez obzira na veliku tradiciju koju ima, što se kaže od prošlosti se ne živi, bitno je da fakultet ostvari svoju što veću društvenu ulogu danas. Fakultet i sudovi se zapravo nalaze na istom neki način zadatku, zapravo se svi bavimo pravnom strukom, to bi sve trebalo biti bez obzira što je prava društvena disciplina, lišena u tom obliku nekih političkih utjecaja i postoji tu jedna određena podjela nadležnosti, tako da fakultet je uvijek znanstveno-nastavna, obavlja znanstveno-nastavnu djelatnost, dok sudovi konkretno sude u pojedinim slučajima. Odnosno povodom 247. godine Pravnog fakulteta u Zagrebu, a još malo, još 3 godine i bit će to jubilej od 250 godina. I evo, nadam se da ću tada isto tako govoriti ovdje kao gradonačelnik Zagreba, ali to ćemo još vidjeti. Sad ću reći zašto ne sviđam. Ja sam pisao naime Pravni fakultet još davne 2000. godine i nije mi išlo loše. Do druge godine sam imao samo odlične ocjene u indeksu. Međutim, u nekom onda razumiju sam shvatio da mi ipak više zanimaju neka druga područja i prebacio sam se onda na fakultet političke znanosti i završio svoje obrazovanje kasnije na sveučilištu u Cambridgeu. I tako je to ostalo jedan nezavršeni dio mog života koji dekana, ja se nadam da se mogu ipak nekad vratiti i završiti taj studij, tako da mi ne ostane to nekako nedovršeno u životu.